Današnja tema je nervoza, nervna uzbuđenja i, i, i slično tome nešto možda neke oduzetosti tijela. Pa da vidimo šta neki uvi travari, recimo stari travari šta preporučuju, za liječenje protiv nervoze, a nervoza može donijeti nesvjesticu glavobolju gubljenja apetita, neku padavicu, histeriju, melanholiju, e, halucinacije. Može se, na primjer, desiti da mrži, mrzi sve oko sebe. Ta osoba gubi apetit i tako dalje. Takve osobe moraju ostaviti svaku suvišno naprezanje i ljutnju. Moraju ostaviti kafu, rakiju, moraju ostaviti bilo koje alkoholno piće. E, noćno čitanje ili pisanje, noću. Zatim, jake čajeve, napraviš blagi čaj sa malo one trave. Ili ako je čaj ostao 2-3 sata, nemoj ga pit, to radije baci, napravi svjež. Boravak u zatvorenoj prostoriji gdje je zrak nečist. Znači, treba da se prozrači prostorija. Takvim osobama potrebna je posebna hrana. Na primjer, skuhati mlijeko sa malo šećera, pošećeriti. Onda palenta ili taj neki kačama, kako ga već zovu, pomalo pomasti, može i se sa puterom pomasti, kako god, zatim riža, griz, šta bi još moglo, voće, razno voće i svježa jaja, na primjer. Ali voće najbolje je svareno, a može i pečeno, čitava voćka, na primjer jabuka, skuha se kao komput. A ako je prijesno, mora da je sočno znači. voće uvijek jesti posla jela. Samo jabuka svježa može doći poslije jela na pola sata, a može i poslije. Tada je ljekovita. Nervoznim bolesnicima dobro čini kupanje i plivanje u hladnoj vodi. A treba izbjegavati društvo koje dovodi do nekakve ljutini, do nervozi, a što prilikom objeda, znači dok, dok konzumira hranu ili prespavanje. Trebamo znati da ako smo nešto nervozni, jem da konzumiramo nešto, tada se pojačava nervoza. Kad smo nervozni, ne trebamo ništa jesti. Ili ovako, ovako nešto, kako sam već spomenuo, šta trebamo jest. A najbolje ništa ne jest dok smo u nekakvoj nervozi koja će proći. Ako znamo da će proći, da će nas proći nešto, što nešto ljuti opasno. I onda od te sline ljutine pođemo nešto jest. Tada se ta ljutina pojačava. Ne smijemo sebi to dozvoliti. Moramo upravljati mi sa svojom ljutnjom, sa svojom nervozom. Ako to možemo, jel? Ako smo sposobni za takvo nešto. Nervozne osobe se ne smiju umarati niti dugo provoditi ležeći. Znači, ili sjedeći. Mora se vrtiti tamo vamo. Ni u čemu ne smije biti pretjeranosti. Nego uvijek umjereno znači. šta predstavlja bol koja nastupa u napadima u međuvremenu i prestaje i slabi a kod nekih ljudi sjeva, znači sjeva u nozi, sjeva u nekom dijelu tijela. Bol se zadržava, pa tek onda prođi. To su neuralgični bolovi i oni mogu biti izuzetno jaki. A za liječenje takvih bolova potrebno je mirovanje, na primjer posebno je zabrana alkohola, pušenja, a preporučuje se lagana hrana. Nabirnica sa B grupom vitamina. Orasi, paradajz, limun, jaja, jetrice, one džigerice, može i goveđe meso, a riba je svakako zdrava. Zatim mogu se koristiti sredstva protiv neuralgičnih bolova, kao što su ti neki lijekovi koje već imamo, koje trošimo, ili koje ljekar preporuči. A na mjestu bolova mogu se primijeniti razna ulja koja su već preporučene od strane doktora, ljekara ili opoteci ili nekog travara Ima, ili mi znamo neke masti, kako se pravi, kako se stavljaju tople obloge i tako dalje. Kod nekih nervoza dovoljno je popiti čašu vode sa kockom šećera. I to može pomoći u mnogo vr ra raznih vrsta nervoza. Na primjer, nervni srčani napad popušta od šećera ili šećernih napitaka. Čak i kod bolova u nekoj grani nerva ili neuralgije može se primijeniti šećer sa, sa kafom 3-4 puta dnevno. Zatim, možemo pomoći sebi sa šećerom ako hoće žuć da pukne. Ili mu se tako učini da će se nešto desiti oko žući u boljenje, neko jetri. Može pomoći kocka dvije šećera u mlaku čaši vode i tako slično tome nešto tečnost neka. Šta da uradimo ako se desi oduzetost nerva lica? tako da se liječi tu. Uzme se list i cvijet, ali iz tablika, e, i stablika i korije, znači kompletna biljka, čička, dobro se isjecka, stuče i previje na zdravu stranu, ako su usta u pitanju lice, stavi se na zdravu stranu usta, a ona strana, gdje su usta iskrenuta, popustit će i usta će se vratiti u normalan položaj. Eto, to savjetuju stari travari. Ali to sve kaže ako bolest nije zastarjela. To ako je svježe se desilo, ta oduzetost nerva lica. Kakve imamo recepte za liječenje nervnih ti uzbuđenja? Možemo, osim ono što sam rekao, za kocku šećera, to je nešto najblažije, Može se napraviti sirće s vodom, mješavina sirće voda i masira se gornji dio tijela jedan dan, a drugi dan donji dio tijela. Ili prije spavanja u hladnoj vodi banjati noge do dvije minute i ne smiju se brisati noge, već tako leću krevet mogu se praviti neki čajevi, kantarion, žalfija i pelin. Samo ova, to ko ne zna pravit bolje da ne pravi. A ko se razumiju u to, potrebno je kantariona 45 grama, žalfi ili kadulje 25 grama i pelina 10 grama. To se podrazumijeva da su te biljke osušene. Stavije se u sud, preliti na već jedan i litar vode i ostav da ostoji do sutra. Sutra trave prokuhati i da, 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 kuhaju 10 minuta. Poklopiti sud i ostav da ostoji 10 minuta, procijediti i dodati četiri kaške meda u tu tečnost. Piti svaki sat po jednu kašku supenu čaja. I tako 15 dana neprekidno. I to bi bio nekakav lijek za liječenje nernih uzbuđenja. Moramo se razumjeti u svakakve probleme da ne moramo patiti. Na primjer, na želdac treba staviti lanenu krpu natopljenu sirćetom i vodom. Preko ovog lažnog obloga staviti drugu suhu krpu i držati tako do jutra ili skuhati trine. To imamo u štalama, nekad su bile štale, ne znam gdje sad imaju štale, po selima. Trina to su otpaci, oni od sijena, što, doje, što je po podu štale, to je gore tog sprata, možemo reći. Dijel dole, na primjer, bude stoka, a gore bude sijeno. I sada, Gore gdje je to sjeno, to stoje po 20 godina, više niko nema stoke, ali stoji štala. E te trine uzmijemo i pola kile na 20 litara vode. U tu vodu potopiti čašaf, omotati njime čitavo tijelo, leći u krevet i ostati do 2 sata tako pokriven. I ova terapija se ponavlja dva puta nedeljno u toku dvije sedmice. I nadamo se ozdravljenju. Eto, toliko bilo ovo narodno, sve Tu nema ništa ovo moderno sad što se koristi, ovo je sve iz naroda, tako da i pomagole ljudima, tako da može ko hoće probat, ništa ga neko košta, sve je jednostavno. To bi bilo za danas, dobro zdravlje vam želim i Sretno